Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Evo nas u prvom danu oktobera, iako je suditi prema otvaranju mjeseca, mogao bi biti jako dobar za digitalnu imovinu, kao što uostalom sugeriraju i povijesni obrasci. Kripto tržište se zeleni s Bitcoinom iznad $116.000. A mi danas, između ostaloga, donosimo Bitcoin u uzlaznoj putanji. ETF-ovi i korporacije guraju cijenu prema novim rekordima. Metaplanet postao četvrti najveći vlasnik BTC-a sa 30.823 komada u trezoru. Sada je i službeno. Američka vlada u prvom shutdownu u gotovo 7 godina. Zlato ponovno oborilo all-time high s cijenom nadomak $3.900 po unci. Hoće li se investitori sada okrenuti prema digitalnom zlatu? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. I tako je cijena Bitcoina nastavila rasti u srijedu, postavljajući temelje za mogući skori novi all-time high, poduprta nastavkom dobre izvedbe ETF-ova i akumulacijom BTC trezorskih kompanija. Ono što je dobro, što je pozitivno, je da daljnji uspon slijedi usprkos prestanku rada američke vlade. No o tome nešto kasnije, ajmo prvo na ETF-ove. Oni su jučer zabilježili novih $430 milijuna priljeva nakon više od $500 milijarde u ponedjeljak. Samo u prva 2 dana tjedna ETF-ovi su tako s tržišta skinuli oko $950 milijuna vrijedan Bitcoin. Vjerojatno je upravo taj svježi val institucionalne potražnje uvelike pomogao stabilizirati cijenu BTC-a nakon prošlotjednog zarona prema 108,5K. Nije novost da su ETF-ovi jedan od primarnih motora rasta vodećeg kripta u ovom ciklusu s ukupnim priljevima od oko $57 milijardi od njihovog pokretanja u prvom mjesecu prošle godine. I upravo radi ovih brojki jednostavno je iluzorno očajavati ako se dogodi tjedan ili dva kumulativnih odljeva. Ili kako je na X-u poentirao Bloombergov Eric Bakunas, neki žive u fantaziji očekujući priljeve od $1 bilijun dnevno. Ali pravi rast u stvarnosti podrazumijeva 2 koraka naprijed, 1 iza. I doista, ako pogledamo cijenu Bitcoina, ona se prilikom lansiranja ETF-ova kretala oko 46, a danas je na $116.000. Što se BTC trezorskih kompanija tiče, japanski Metaplanet je objavio da je riznicu podebljao s novih 5268 BTC-ova, čime su posjedi kompanije porasli na 30.823 komada i Metaplanet gurnuli na 4. mjesto najvećih korporativnih vlasnika BTC-a. A Strategy, koji je inaugurirao ovaj model akumulacije Bitcoina i funkcioniranja dionice tvrtke kao svojevrsnog BTC-a s polugom, usporava s kupnjom, ali i dalje ostaje daleko najdominantniji korporativni vlasnik vodećeg kripta sa više od 640.000 komada u svom portfelju. Prvi čovjek Strategija, Michael Saylor, naglasio je u razgovoru za Bitcoin Magazine da broj kompanija koje kopiraju model Strategija, inauguriran sada već davne 2020. konstantno raste, da sve više njih slijedi put, te kaže kako je broj na burzama izlistanih tvrtki koje drže BTC porastao sa svega nekoliko na više od 180 danas. Predsjednik Strategija vjeruje da će se taj broj povećavati na tisuće kako sve više tvrtki prilagođava svoje bilance kako bi držale Bitcoin kao osnovnu trezorsku imovinu. Također, Saylor očekuje da će tvrtke poput Applea, Googlea i Microsofta s vremenom ugraditi podršku za Bitcoin izravno u operativne sustave, ali i hardware. Po njegovom mišljenju, to bi bio glavni znak masovnog usvajanja. Što se tiče zabrinutosti da korporacije istiskuju pojedinačne investitore, Saylor je odbacio tu ideju. Istaknuo je da pojedinci drže $1,8 bilijuna vrijednosti udjela u kompanijama poput Strategija i BlackRocka i tvrdi da to korporativno usvajanje jača mrežu i nagrađuje rane investitore. A kriptovalute svakako jesu sve više povezane s američkim financijskim tržištima, ali i političkim krajolikom.
A u tom političkom kontekstu kao ključna tema se nameće prestanak rada američke vlade koje je krenuo danas. Radi se o prvom shutdownu od 35-dnevnog zatvaranja 2018. Analitičari su podijeljeni oko prognoza kako će ova politička disfunkcija djelovati na kripto. Padom tržišta ili bi pak mogla povećati potražnju za alternativnim sredstvima pohrane vrijednosti poput Bitcoina i zlata. Cijena plemenitog metala danas je ponovno dosegla nove rekordne visine nadomak $3.900 po unci, a moguće je da bi i BTC, često opisivan kao digitalno zlato, mogao imati koristi od ove priče o sigurnom utočištu. No, s druge strane, američki shutdown donosi i značajne rizike. O tome više u nastavku nakon reklamnog segmenta. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? I dok mnogi podsjećaju na taj narativ da Bitcoin slijedi putanju zlata sa zakašnjenjem od mjesec ili dva i u konačnici izvedbom nadmaši plemeniti metal, shutdown američke vlade mogao bi rezultirati i korekcijom. Ali kada bi do nje i došlo, to nikako ne bi utjecalo na nastavak bull runa, jer ukupni trend za četvrto tromjesečje izgleda vrlo obećavajuće, a BTC sa trenutnom cijenom iznad $116.000 tek 5 do 6% udaljen od svog all-time higha, smještenog na nešto više od 124k. No da shutdown nosi rizike za globalna tržišta, pa tako i ono digitalne imovine, to je naprosto činjenica. Takav zastoj mogao bi imati nepredvidive ekonomske posljedice od kojih bi se neke mogle brzo osjetiti, a druge bi postajale vidljivijima sa svakim dodatnim danom trajanja shutdowna. Analitičari procjenjuju da bi ovaj puta zatvaranje moglo smanjiti gospodarski rast za otprilike 0,1 do 0,2% boda za svaki tjedan u kojem traje, iako bi se velik dio toga mogao nadoknaditi nakon razrješenja krize. Taj relativno prigušeni utjecaj mogao bi biti razlog zašto se čini da burze, ali i kripto za sada ignoriraju ovu prijetnju, vjerojatno s obzirom na nadu investitora da prekid rada vlade SAD-a neće potrajati, odnosno da će doći do dogovora između republikanaca i demokrata oko financiranja. Ali ovaj bi shutdown mogao biti drugačiji i negativniji od prijašnjih. Naime, iz Bijele kuće su zaprijetili trajnim otpuštanjem, a ne samo prisilnim dopustom dok traje kriza dijela radnika, što bi utjecaj učinilo dugotrajnijim i unijelo još više nemira u gospodarstvo koje je već pogođeno primjerice carinama, ali i slabljenjem američkog tržišta rada.
I tu se nazire još jedan problem. Trenutni će zastoj vjerojatno rezultirati kašnjenjem ključnih podataka poput mjesečnog izvješća o zaposlenosti u SAD-u, što će dodatno povećati neizvjesnost. Jer Ministarstvo rada objavilo je kako će njegov zavod za statistiku praktički potpuno obustaviti rad tijekom shutdowna ili preciznije privremeno smanjiti broj zaposlenih s 2055 na samo jednog jedinog ili jednu jedinu. A prestaju i sve aktivnosti prikupljanja novih podataka. To otvara mogućnost da ključni ekonomski podaci za 10. mjesec, od primjerice indeksa potrošačkih cijena pa do podataka o tržištu rada, ne samo da zakasne, već i budu nepotpuni i to u vrlo delikatnom trenutku uoči još jednog sastanka federalnih rezervi i odluke o eventualnom danjem smanjenju kamata krajem tekućeg mjeseca. Naime, tržišta žele moći procijeniti hoće li Fed nastaviti s ciklusom smanjenja kamata ili ono prošlomjesečno bilo tek jednokratan preventivni potez upravo radi slabosti tržišta rada. Jer to minimalno smanjenje je dalo nekakav skroman poticaj kriptu, ali investitori žele još rezanja, žele još kapitala u sustavu koji bi otvorio dodatni apetit prema rizičnoj imovini. I bilo bi to sve za danas. Sa američkim shutdownom stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!